Drugo pitanje. Dobro. Drugo pitanje je možda još i važnije za to. Odnosi se na rad Zavoda za hitnu medicinu Zadarske županije u kojoj je pripojen sanitetski prijevoz. Nažalost, imamo informacije od korisnika kako u toj ustanovi ima dosta problema u redovnom odvijanju medicinskih i hitnih prijevoza, gdje pacijenti znaju ostati u vozilu u kvaru ili gdje povratak iz Zagreba osobe onkološkog bolesnika traje 7-8 sati. Ravnatelj Predrag Orlović izjavljuje u medijima da je zbog zauzetosti se ne može očitovati na neka pitanja koja zanimaju svih nas. Zanima me da li je onda istina da mrtvozorničke ustanove usluge taj ravnatelj obavlja za vrijeme svog primarnog posla na kojem navodno nema vremena i ako je tome tako, da li te sate bar odbija od svoje satnice. Također mi nije jasno, jer se uporno navodi da su nova vozila samo što nisu. To samo što nisu traje već godinu dana, a stanje se ne mijenja i zašto se ta vozila ne popravljaju, zašto ljudi ostaju na cesti na Kalmetini, tamo na autocesti, zašto se vraćaju preko Gospića da bi kupili druge bolesnike i tako dalje. Je li istina da se tehnička neispravnost vozila upitna i da su kvarovi česti jer se dospjeli računi za popravke nisu plaćali i tko je uopće odabran kao trenutni serviser vozila za hitnu pomoć i sanitetski prijevoz. U cijeloj toj lošoj situaciji sa primarnim poslovima te ustanove izgleda se obavlja vaša tipična koalicijska trgovina između HDZ-a i ovih nezavisnih za Hrvatsku, čiji su članovi i dužnici tamo besramno upošljavaju na izmišljena radna mjesta. Je li istina da ste sukladno novom koalicijskom, čitajmo klijentelističkom dogovoru, tamo zaposlili voditeljicu kampanje nekih izbora za NHR? Nadalje, u interesu javnosti molimo da odgovorite na sljedeća pitanja. Koliko je ukupno novo zaposlenih osoba u toj ustanovi u prošloj 2018. i ovoj 2019. Na koja su radna mjesta zaposleni i eventualni novi zaposlenici, to je s kojim je opis i koeficijent složenosti poslova. Naime, tamo imam informaciju da se zapošljavaju, vjerovali ili ne, savjetnici za pneumatike. A vozila ne rade. Kolike su plaće ravnatelja i zamjenika Zavoda za hitnu medicinu? Koliki je broj zamjenika koji bi trebali biti izabrani kao dodatno zaduženje za već zaposlenih. Zamjenik nije funkcija za koju se treba raspisivati natječaj prema pravilniku, kako čujem te ustanove. Kako je moguće da je donedavni član NHR Stipe Bjeliš i donedavni predsjednik Upravnog vijeća Zavoda donijeli odluku o ponovnom zapošljavanju bivšeg djelatnika i zamjenika Erstića bez natječaja ili se radilo o makinacijama budući da je isti bio osumnjičen za pronevjeru, radi čega je jedna osoba otpuštena, a on ostao da vjerojatno sredi i zametne tragove. Također, mislim da su zapostavljeni medicinski timovi u toj ustanovi, pa me zanima koliko je medicinskih timova zapravo uključeno u primarne poslove hitnog medicinskog prijevoza i sanitetskog prijevoza, koje je brojčano stanje i stanje, što je važnije, ispravnih vozila. Dakle, pitajte tog vašeg ravnatelja koliko je stanje ispravnih vozila u sanitetu. Koliko je vozila od ukupnog broja opremljeno uopće za hitne medicinske intervencije i čemu je kupljeno HEDI vozilo koje u principu ne služi za ležeće bolesnike, a malo manje je koštalo od pravoga sanitetskog vozila. Zašto se to radilo? Koliko se trenutno radnih sporova vodi u toj ustanovi i zašto pored dva pravnika to mora raditi plaćeni iz proračuna, iz te ustanove koja grca u problemima privatni odvjetnik. U akciji Mladih smatramo da će odgovor na ova važna pitanja pridonijeti raščišćavanju odnosa u toj ustanovi i kako bi se u budućnosti doista to riješilo, molim vas da mi konkretno odgovorite na ova pitanja, imate tonski zapis, a mogu vam i poslati, pa onda odgovorite točno ovim brojevima. Hvala.